Klojčnik, Cokolić, Dudek, Krušoci, Brljači, Ceci, Šimunčić i Jurić. Očekuje nas najjača trka na 400 metara ove sezone u Hrvatskoj. Uspješan start, ovdje trči Kristina Dudek, domaća trkačica Slobode Varaždin, vidite tamo u stazi 3 ove sezone, 54-37, to je drugi rezultat sezone, nema vodeće Dore Filipović, ali tu su treće plasirana Alena Hrušoci, 54-97, pa Veronika Drljačić, 55-59, pa Cecić, 55-72, Šimučić, 55-95, Jurić 56-05 i Cokarić 56-23, zaista je značajna utrka i bit će zanimljivo vidjeti ko će odnijeti titulu prvakinje Hrvatske na 400 metara. Ostalo je samo 100 metara do cilja. Idemo pozdraviti pljeskom. Kristina Dudek ovdje izlazi na vodećoj poziciji, članica domaćeg kluba Sloboda Varaždin. Čini se da će odnijeti prvo mjesto, Hrušoci tamo u borbi sa trkačicama i sada Dudek.